Hvala vam, predsjedavajući. Mislim da je vrijeme da se komisija zapita kome koristi politika koju provodi prema Rusiji. Ruski prihodi od izvoza fosilnih goriva prema EU su se udvostručili u dva mjeseca rata. Govorimo o ožujku i govorimo o travnju. Dakle, Rusija je ukupno uprihodila 62 milijarde eura u ta dva mjeseca, od čega je od zemalja EU dobila 44 milijarde, dok je prije to bilo 12 milijardi na mjesec. I to će se nastaviti. Sav taj novac preko vladinih kompanija ide direktno ruskoj vladi. I to, za izgradnju nekakve druge infrastrukture treba će godine i godine. Da poniženje bude veće, Rusija sada traži, a sve više zemalja Unije pristaje na to da se ta goriva plaćaju u vlastitoj ruskoj valuti, u ruskoj rublji. Mislim da je vrijeme da komisija preispita je li ta politika kontraproduktivna.